Jeste li ikada čuli za LARP? To je kratica za live action role playing, to jest igranje igara koje nisu na ploči ili računalu, već u stvarnosti. Svaki od igrača predstavlja neki lik, a igra se može odigravati u bilo kakvom fiktivnom svijetu. Naš Filip Peruzović priveo je Anu i Ivanu i s njima razgovarao o radostima i uzbuđenjima ovakve vrste zabave. LARP je skraćenica od live action roleplay, što bi bilo kao igranje uloga uživo u doslovnom prevodu. To je tip igre koji stvara priču. Sudionici LARP-a odabiru određenog lika i u tom nekom zamišljenom svijetu, sceni, odigravaju svog lika. Tamo susreću druge likove koji su isto izmišljeni, koji zauzimaju poziciju od stvarni ljudi zauzimaju poziciju tih likova i stvaraju zajedno određenu priču. LARP kao takav ima samo neke naznake scenarija, međutim sami likovi nemaju predefinirano što trebaju reći i napraviti, nego improviziraju. LARP-ovi mogu biti razno razni. Startali jesu sa fantasy idejom Gospodara prstenova i nekim takvim inspiracijama, međutim vremenom su se razvili u sve moguće pravce, isto kao što su i filmovi i knjige na kraju krajeva i bilo koji mediji. Mogu postojati kratki LARP-ovi koji traju sat vremena i imaju par ljudi samo koji igraju, do toga da postoje veliki LARP-ovi koji su vani, traju po 5, 6, 7 dana i imaju nekoliko tisuća ljudi. Može se odigravati znači u bilo kojem svijetu, da li je to postapokaliptični svijet, fantasy ili suvremeni horor, neovisno o tome. Ljudi koji sudjeluju u LARP-u najčešće pripremaju sami lika kojeg će igrati i kostime, a organizatori LARP-a, popularno zvani kao Game Masteri, pripremaju taj neki okosnicu priče i ako je potrebno scenografiju. Scenografija ne mora nikad biti nešto veliko, može biti, ali može biti vrlo minimalna. Meni je rekao prijatelj iz srednje škole i meni je to zvučalo jako zanimljivo, tako da ja sam došao na svoj prvi LARP, došao tamo i doživio i odmah sam se zaljubio u to. Ja sam osobno prvo čula da to postoji, to mi je bilo vrlo neobično da uopće tako nešto se radi. Moram priznati da je moje prvo iskustvo LARP-a bilo relativno negativno, da nije bilo to što sam mislila da će biti, međutim srećom vremenom se pokazalo kao sa punim kapacitetom, mogućnostima koje LARP pruža, tako da zato jesam danas tu. Jedna od glavnih poanta je što LARP se doživljava kroz sva osjetila. Znači, kada ste tamo na nekom mjestu, onda doslovce vidite što se događa oko vas, čujete, njušite ako se nešto kuha, ako ste vani onda vam može biti hladno, vruće, sunce i tako dalje, tako da sve skupa to daje jedan puno uvjerljiviji doživljaj nego primjerice film ili igra na ploči. LARP je tehnika i on se može koristiti u raznim aspektima. Kao takav on može imati jako edukativnu funkciju, zato što ljudi koji se pripremaju za LARP ili da ga organiziraju ili da igraju unutar određenog svijeta, recimo da je to 19. stoljeće, moraju puno informacija saznati i istražiti da bi mogli se, da kažem, uživiti, da bi mogli stvoriti svoju neku ideju tog 19. stoljeća, a te informacije samim time dobijaju smisao i puno bolje se pamte. Tako da on definitivno je dobro edukativno sredstvo. Primjer za to je opet Danska, koja ima srednju školu, koja 2 razreda, koja funkcionira kao internat i gdje 2 razreda srednje škole su u 2 razreda samo srednje škole. LARP se koristi kao sredstvo edukacije. Nemaju predavanja, nego zadaju određene teme i puštaju učenicima da istražuju i onda da to odigravaju kroz LARP. S druge strane, LARP je pomalo blizak psihodrami i interaktivnom teatru, improvizirajućem teatru, tako da on ima neke dodirne točke i sa drugim medijima. Može se koristiti kao vježbe za vojsku, može se koristiti u poslovnom svijetu, kao da se iscenira određena situacija, pa da ljudi pokušaju se uživiti u taj kontekst i riješiti određeni problem. Tako da on, naime, ima primjenu, taj stil ima primjenu i puno širinu.